Koliko ste se onda promijenili kad je došla beba? Full. No ne, baš. Zanimljivo da ja nisam htjela nikad biti mama. To nisam planirala i to mi onako bilo, nije to za mene, ali to nije bilo planirano. Je li to što niste htjeli biti mama zbog iskustva koje ste vi prošli u Ne znam, djetinjstvu to je ili... bilo još prije psihoterapije, znala sam samo da ne želim da uopće taj cijeli, da to nije za mene, vjerojatno. Ali ja se sjećam kad sam uopće čula to srce kako kuca na tom prvom ultrazvuku, sam rasplakala, ne, to je ljubav, to je to. Kao i odlučila sam naravno zadržati trudnoću. I zapravo kad sam prvi put imala sad to dijete, imala sam tu sreću da sam odmah osjetila tu privrženost, jer ne osjeti sve mame tu privrženost i to je okej. Ali ja baš odmah jesam. Kao, tek onda sam shvatila kako moja mama bila loša mama. Jer sad ta ideja da udarim to malu bebu, da tučem dijete svoje koje me tako beskreno voli i samo će biti uz mene mi je, ne znam, baš to sam tek onda sam shvatila kako jako ne štima. I to je zapravo bilo i razlog zašto sam definitivno prekinula sve odnose sa njom. Je kad je prvi put nju udarila, to je bilo baš jedno pomračenje uma, jako sam se morala iskontrolirati da je nešto jako nažalno ne napravim i baš to je ona bila onak mirnoća, koncentrat u crnoj rupi i mislim da je to i osjetila jer sam prvi put vidjela da me se boji kako ću sad reagirati, ali sam onak kroz zube rekla da to više nas nikad nećeš vidjeti. I fakat je to bilo tak.